Zovte mi narode, draga braćo bosanska, konje za vitešku pratnju, i da odem ka visokom i obavijestim gorčin Gospoda i sarah nebesnicu za našu patnju. Gorčin Gospoda što visok Bosnom vlada pozovi, i tome razum se kreće, ali zašto sarah što neba posmatra u ovu rabotu sa tornja da sliječi? Upita ga čovjek iz naroda što se okupi i na studencu promišlja, naroda što već 100 i malo tome više godi u Bosni obitava. Elijezar na konju sada poge se i čovjeku priđe, da ga o namjeri obavijesti. Gorčin Gospoda ću zvati na redoređe pred boj, da narod ne pati, a sarah nebesnicu da mi o sudbi našoj govori, uspjehu i propasti, i da me uputi ka djelima prigodnim i svrhama iza iskušenja i